Dobar dan, poštovani gledalci, pratite Glas javnosti. Da li se sećate spektakularnog hapšenja generala Momčila Perišića u jednom hotelu na Ibarskoj magistrali 14. marta 2002. godine u aferi koja je potom u javnosti nazvana afera Perišić, afera Motel Šarić, špijunska afera? Naš gost je čovek koji je trećokrivljeni u toj aferi i koji tvrdi da je cela afera montirana. Naš gost je Vladan Vlajković. Dobar dan i hvala što govorite za Glas javnosti. Dobar dan i pozdrav vašim gledalcima. Kao što znamo, u sudskom procesu završen je i drugostepeni postupak i na kraju tog suđenja general Perišić je osuđen na 4 godine zatvora zbog krivičnog dela špijunaže. Drugo okrivljeni je Miodrag Sekulić. Za krivično delo odavanje vojne tajne osuđen je na 1,5 dana zatvora. Vi ste kao treće okrivljeni za krivično delo odavanje vojne tajne izvršeno pomaganjem, također osuđeni na 1,5 dana zatvora. Međutim, vi, kao što sam pomenula, ističete da je afera nameštena, ukazujete, u javnosti ste se već tim povodom i oglašavali, na neke nelogičnosti pa i nezakonitosti u ovoj aferi i traženo je i ponavljanje celog postupka, celog sudskog postupka. Šta možete reći o tome, o tim argumentima i razlozima za traženje ponavljanja postupka i o tim nelogičnostima koje sam pomenula? Pa znate šta, u formalno-pravnom smislu nelogičnosti su interesantni pre svega za javnost i za neki razgovor, da ne kažem kafanski, ali tako prijateljski razgovor. Za pravosuđe je isključivo potrebni materijalni dokazi. I nepravilnosti pominjete također. Apsolutno, dakle, to je sad stvar procesnog prava, to pravnici bolje znaju. Dakle, nama je, odnosno meni je trebalo neko vreme nakon pravosnažnosti presude da praktično pribavim te dokaze za koje sam znao da postoje. Za nešto je trebalo da bude odgovarajući protok vremena, da neki ljudi odu u penziju, da neki ljudi prosto smognu i oni želje i hrabrosti da o tome pričaju i da nam daju dovoljno dokaza na osnovu kojih bismo mi mogli da zatražimo ponavljanje postupka, što smo upravo to i uradili. Dakle, danas možemo pričati pre svega o materijalnim dokazima montaže celokupnog postupka i celokupne afere, a u okviru toga možemo naravno izvoditi zaključke o nelogičnostima i samim nepravilnostima koje su urađene u toku hapšenja, u toku praćenja, pa ako hoćete i u toku suđenja. Koje su to glavne stvari na koje vi ukazujete i zbog čega i zahtevate ponavljanje, odnosno reviziju sudskog postupka? Pa moram da priznam, manje više mi smo, pošto smo unutar postupka, prosto znali šta smo radili, šta nismo radili, tako da smo tad već znali da stvari koje nam se stavljaju na teret, naročito gospodinu Perišiću, nisu se desile. Perišić je dobio kroz optužnicu najblaži oblik, da kažem, špijunaže, a to je taj stav 1, koji je najjednostavniji oblik špijunaže. Dakle, nešto ste dali stranom licu, stranoj instituciji ili nekoj državi, a da to nosi oznaku tajnosti, a da zauzvrat niste dobili apsolutno nikakvu satisfakciju. Niti ste bili ucenjeni, niti ste dobili novac, niti neki povlašćeni položaj. A bilo je reč u javnosti o velikom novcu, navodno. Znate šta, tužilaštvo inače, ljudi koji se bave tim stvarima znaju, tužilaštvo uvek krene sa maksimalističkim zahtevima koji su najčešće i nerealni, i neracionalni, i neopravdani. Pa gde završi? Perišić je osuđen za jedan jedini dokument, a to je kolegijum koji je navodno dao iz 11.10.2001. godine, kolegijum načelnika generalštaba, koji je predao navodno 14. marta sledeće godine, dakle skoro 6 meseci. Posle toga i ni za jedan više dokument i ni za jednu drugu stvar, tipa da je uzimao novac, što se stalno vratilo, da je dobio neke povlastice, što se stalno o tome pričalo. Dakle, dobra strana presude jeste što ona definisala biće krivičnog dela, dakle ono što oni smatraju da je dokazano u toku sudskog postupka da se desilo. Pravnici gospodina Perišića su od početka, što je potpuno i logično za pravnike, za njegov tim koji ga je branio, su tvrdili da je to pravno pitanje, da ne bi ja trebao u krajnjoj da se meša, niti bilo ko drugi u njihov koncept odbrane. I mi smo tako i postupili. Ovdje u celoj priči je uslovno glavni problem Perišić. Dakle, mi nismo problem u jednoj varijanti. Ako postoji Perišić, onda mora postoji i neko poput nas komu je nešto dao. Ako ne postoji Perišić, nema ni nas, nema ni krivičnog dela. Mi smo prihvatili, odnosno pričam subjektivno za sebe, gospodin Sekulić nije bio ni prilici da radi bilo šta drugo, pošto je on aktivno vojno lice do pre mjesec dana, dva bio, 6 mjeseci možda, preko june, mislim, odšao u penziju. Mi smo prihvatili njihovu želju da to bude takav koncept odbrane i to je njihovo legitimno pravo. Sve do momenta dok to pravo nije rezultiralo i osuđujućom presudom i za nas i za gospodina Perišića, onda i podizanjem presude za još godinu dana za gospodina Perišića. Tog momenta sam praktično krenuo da prikupljam neke dokaze koji su bili zasnovani na nekim mojim saznanjima, na tim nelogičnostima o kojima vi pričate. Odnosno o kojima vi pričate. Da, koje ste pomenuli na početku, upravo ste. Ali i koji se daju izvesti u krajnjoj liniji ako pogledate čitav tok i ako pogledate dokaze koji su bili. I onda sam kontaktirao neke moje bivše kolege, neke moje poznanike, neke prijatelje, neke ljude koji su opet poznavali neke druge. Jer šta je nama bio glavni problem? U toku postupka mi smo tražili od Dragana Teleskovića, koji je praktično bio prvi operativac koji je sprovodio to, pukovnik je u penziji, umro je u međuvremenu. Tražili smo njega da nam kaže ko je sve učestvo u postupku, tražili smo nam dostave dosije poštar preko suda, naravno da sud to nije prihvatio iz njima znanih razloga. Dragan Telesković je na suđenju u izjavi koju je dao, mislim da sam ja i dostavio, izjavio da on nije vidio da je Perišić bilo šta dao, ali da ne može da nam kaže ko je sve u tome učestvo, zato što je to vojna tajna. Na to je sudija Albijanićka upozorila ga da on ne može da određuje na šta će odgovoriti, na šta ne. Naravno da su naši advokati reagovali, već da mora da odgovori na svako ono pitanje na koje ona nije izričito mu zabranila. On je onda odgovorio da se on ne sjeća ko je sa njim učestvovao u svemu tome, a ta akcija je trajala preko 6 mjeseci. Ako dodate da je Uprava bezbednosti aktivno učestvovala u pripremanju optužnice, slanjem dokaza, što je potpuno normalno, onda je to više od godinu dana rada, gdje je mnogo ljudi u tome svemu učestvovalo, a pritom je Dragan Telesković se setio pod navodnicima i broja dokumenta koji je on video na stolu u Ivarskoj magistrali od pre 20 godina, ne sjeća se kolega sa kojim je radio. Srećom došlo do tih kolega i te kolege su dale svoje izjave. Ja ću sad napomenuti samo da je izjavu dao šef tima koji je radio hapšenje ispred Kobri, kapetan BM, koji je u svojoj izjavi na moju napominjem da je sve bilo posle pravosnažnosti presude, ili pre toga ja nisam bio uključen u odbranu gospodina Perišića, jer sam ja treće okrivljen i logično je nisam ni pravnik po obrazovanju. Praktično ste sami istraživali. Sam sam istraživao i moram reći da ovo što smo prikupili i što smo podneli zahtev za ponavljanje postupka, on je baziran isključivo na tome što sam ja prikupio u zadnjih 8 mjeseci. Dakle, oficir koji je učestvovao u hapšenju, koji je svo vreme bio pored Perišića i Neibora, u svojoj izjavi tvrde je bilo nikakvih vojnih dokumenta na Ibarskoj magistrali. U prilog tome ide i falsifikovana kriminalističko-tehnička dokumentacija koju je radio Dejan Spasojević. Nije on falsifikovao, nego je falsifikovao neko drugi, sad mi pokušamo otkrivamo ko. U prilog toga ide izjava Zorana Đurića koji je vozio Maricu i koji je bio prisutan saslušanju Neibora i popisivanju predmeta koji su oduzeti. Radi se o Johnu Neiboru, službeniku Američke ambasade, kome je navodno Perišić predavao važne dokumente. Tako je. I u prilog tome ide veštačenje grafologa da su potpisi falsifikovani. Čiji potpisi? Potpisi, upravo to ste joj kažem, izjava kapetana Momčila Milosavljevića koji je bio komandir voda za vojne policije za suzbijanje opšte kriminaliteta i koji je morao na kriminalističko-tehničku dokumentaciju staviti svoj potpis i pečat vojne pošte 2130. Dakle, da smo to imali u toku suđenja, ne bi se desilo. Mi smo osuđeni. Mi ćemo, siguran sam, dobiti ponavljanje ovog postupka. U principu, mi smo osuđeni jer mnogi ljudi koji su u tome učestvovali, nesvesno, ne znajući da su u pitanju falsifikati, su na neki način izigrani, da im upotrebi neku bizarniju reč. Bilo se radi o tužiocu koji je tad zastupao optužnicu gospodinu Milanu Petkoviću, bilo se radi o predsjedniku suda gospodinu Trifunoviću, pa ako hoćete i ovim sudijama koje su nesrećnima koji su doneli ovakvu presudu, ne upuštajući se baš previše i ne dajući nam previše mogućnosti da mi dokažemo nešto suprotno. Dakle, ti ljudi su na bazi falsifikovanih dokumenata, verujući, kao što bi ja verovao verovatno, da Uprava bezbednosti neće se baviti falsifikatima, ona treba se bori protiv falsifikovanja, međutim, oni su prosto, ni oni ne znajući da je do toga došlo, postupali po tim dokazima koji su dostavljeni i dobili smo presudu kako smo dobili. Da ni sudije nisu baš previše sigurne u izricanje ovakve presude govori i činjenica da smo dobili minimalno zaprećene kazne, pričamo meni i Sekuliću. Perišić nije dobio neku, da kažem, zastrašujuću kaznu u odnosu na delo kojemu se stavlja na teret. Tako da mislim da ćemo u narednom periodu, mi smo podneli već zahteve za ponavljanje postupka, da ćemo u narednom periodu imati prilike i ništa to nije strašno za ovu državu i za ovaj sud, da pruži priliku na bazi ovakvih dokaza da se ponovi postupak i da se to sad razjasni. Jer sad imamo praktično kroz presudu definisano šta je to što bi eventualno moglo da bude okrivljujuće, ne onako široko kako su to zamisli tužilaštvo, kako tužilaštvo u većini slučajeva radi. I sad je nama jednostavnije da se branimo jer znamo zapravo zašto smo osuđeni, a imamo dovoljno dokaza da pobijemo takvu presudu. Vi ukazujete na važnost svedočenja Dejana Spasojevića, koga ste pomenuli malo pre, koji je fotografisao u trenutku hapšenja sve ono što je naravno neophodno da bi se ti dokazi kasnije pojavili na sudu. Kažete da je važno da on svedoči, ali da je važno da se dođe upravo do tih fotografija jer smatrate da sve te fotografije nisu zapravo dostupne. O čemu se radi? Da bi gledalci znali otprilike kako se to radi, znači kad dođe do izvršenja nekog krivičnog dela i kad je to potrebno dokumentovati kroz izradu elaborata kriminalističko-tehničke dokumentacije, lica koja su zadužena za vršenje uviđaja, koja su stručno osposobljena, tehnički opremljena za tako nešto, dakle na licu mesta urade fotografije, odgovarajuće snimke, spakuju to u elaborat kriminalističko-tehničke dokumentacije i stave svoje potpise, naravno i potpis svog pretpostavljenog i to se dostavlja tužilaštvu, zajedno sa negativima. Dejan Spasojević je uradio neki 16 fotografija 13x18 cm u boji na licu mesta. Od tih 16 fotografija samo su 3 završili u elaboratu. Elaborat je promenjen, falsifikovani potpis njegovog kapetana, kao što rekao malo pre, i dodato ime Zorana Đurića koji nije radio elaborat. A u sam elaborat su ubačene još nove fotografije isto tako sa lica mesta, ali koje se mutne, na kojima se ništa ne vidi. To su fotografije koje su skidane sa kamere, sa videosnimka koje je radio Mile Jovanović, podoficir i iz iste jedinice. Dakle, da su prisutne sve te fotografije na licu mesta, mi bismo mogli da vidimo da li je bilo tih dokumenta koji se pominju u optužnici i u presudi. I mogli bismo vidimo koja su eventualno dokumenta bila u pitanju. Obzirom da su te fotografije na kojima bi se to moglo vidjeti sklonjene, da su stavljene nove na kojima se ne vidi ništa i koje nije radio Dejan Spasojević, imamo opravdan razlog da sumnjamo pre svega u nameru, a onda u iskrenost, a i u dokaz sam po sebi takav kakav jeste. Dakle, zašto je bitno? Mi smo tražili svedočenje Dejana Spasojevića od Ministarstva odbrane na osnovu člana 19 Zakona o krivičnom postupku koji je predvideo ravnopravnost pravnog oružja kojima se možemo boriti međusobno mi i tužilaštvo. I tamo je dato da državni organi su dužni, doslovce tako stoji, da dostave sve tražene podatke od strane suda, tužilaštva i okrivljenih koje bi mogli da pomognu u odbrani ili u tuženju, je uopšte bitno koji je razlog. Mi smo se obratili, Ministarstvo odbrane, bolje reći, sekretar Ministarstva odbrane nam je odgovorio da na zahtev suda on će to dostaviti. Dakle, nije sud tražio, mi smo tražili. Dužan nama to da dostavi. Mi smo takvi slučaj imali koliko hoćete u toku postupka. jer nemate ravnopravnost. Prva činjenica da je suđenje zatvoreno za javnost vam ne daje mogućnost tog ravnopravnog oružja kojim vi možete se boriti. Za to vreme raznorazni Tomići i slični izlaze u javnost, iznose podatke sa suđenja, lažu o stvarima koje se nisu dešavale, kojih nije bilo, i sugestivno utiču prosto na javno mnenje, a donekle utiču sugestivno i na sam sud. Znate, sudije su ljudi od krvi i od mesa. Jeste njima zakon na prvom mestu, ali imaju svoje porodice i karijere i materijalne probleme i prosto oni moraju voditi računa kao i svaki čovek, kao što i vi i ja vodimo računa o svom poslu, tako i oni vode računa o tome šta će se desiti posle neke presude. I desilo se to da su oba sudije koje su postupajući bile u prvostepenoj i drugostepenoj presudi unapređene u toku praktično našeg postupka, to je pri kraju postupka i na kraju postupka u neke privilegovane pozicije u višim sudovima. Također ukazujete i na to da nije dostupan taj video snimak koji ste pomenuli, a koji je radio Mile Jovanović, je li tako? Da to nije bilo dostupno, da li na sudu ili vama kao okrivljenima i vašim advokatima, da se to negde zagubilo ili je, šta je u pitanju? Pa znate šta, špijunaža kao oblik krivičnog dela se relativno lako dokazuje. Iz mnogo razloga. Špijunažu prosto po defaultu rade obrazovani ljudi, uticajni ljudi koji su na dobrim pozicijama u državnim organima i sa druge strane rade to profesionalni obaveštajci koji prikupljaju takve podatke. Dakle, ne rade to kriminalci. Da biste dokazali špijunažu potrebno je praktično samo da u trenutku primopredaje imate dokaze tipa svedoka, tipa snimaka, tipa kamera, tipa pretresa i onda onome ko se bavio špionažom ostaje samo da pregovara sa tužilaštvom oko eventualno manje kazne, a da ne prolazi kroz čitav postupak gde bi se i sramotio i bruko i tako dalje. Ovo je možda jedinstven postupak u kome smo mi kao okrivljeni tražili dokaze koji bi nas potencijalno mogli više okriviti i biti veći dokaz nego ono što je predložilo tužilaštvo. Dakle, mi smo tražili javno suđenje pod broj 1, što verovatno niko u zemlji ne bi tražio, obzirom da su u pitanju aktivna vojna lica, da je u pitanju potpredsjednik vlade, bivši načelnik Generalštaba i tako dalje. Druga stvar koja je jako bitna, tražili smo da se dostavi snimak hapšenja. Taj snimak evidentno postoji, jer su sa njega skinute te slike koje sam pominjao malo pre. Znamo koga je snimao, znamo kojom kamerom je snimao, znamo koliko je trajao taj snimak. Imate izjavu generala Ace Tomića koji je bio načelnik Uprave bezbednosti u to vreme. Naravno, nezakonito postavljen, ali je bio. Koji kaže da postoji snimak od 5 minuta hapšenja Perišića na kome se sve besprekorno vidi šta je on radio, kako je radio i tako dalje. Evo, ja ponovo pozivam, dajte nam taj snimak. Šta je to problem? Date nam taj snimak i vi kao novinari vidite i onda kažete Vladane, vi ste lagali nas, to nije tačno. Perišiću vi tradi idete u zatvor. Dakle, mi smo se u toku sudskog postupka obratili sudu, pošto to ide tako, zatražili smo od suda da sud zatraži od tadašnje uprave vojne policije. Moramo pomenuti da u vreme hapšenja postale, pričamo o organizaciji, Uprava bezbednosti, koja je bila nadređena vojnoj policiji. Sad je trenutno Uprava bezbednosti prebačena, promenila je naziv u VBA, Vojno-bezbednostna agencija, a vojna policija je dobila svoju sopstvenu upravu. I mi smo zatražili da nam se dostavi taj snimak, na kome ćemo jednostavno više raščistiti je li bilo dokumenata ili nije bilo dokumenata. Znate, nije krivično delo to što vi s nekim odete u restoran, popijete kafu ili piće. Nije u jednoj zemlji, pa nije ni kod nas. Oni su nam odgovorili jednim dopisom, imamo i broj tog dopisa, u kome su napisali da je postojao taj snimak, to je tačno, da su ga oni uradili i to je tačno, i da su ga oni dostavili Upravi bezbednosti i to je tačno. Dakle, kako god okrenete, kriminal se završi na Upravi bezbednosti. I? I Uprava bezbednosti je ćutala, sud naravno nije želeo da traži sad od Uprave bezbednosti tako nešto. Zbog čega ne? Ne znamo. Znate, zaista ne znamo. Imate jednostavno, teret dokazivanja je uvek na onome ko tuži, u ovom slučaju na tužiocu. I potpuno bi logično bilo da tužilac iskoristi svoje pravo, obzirom da sad pogotovo tužilac vodi istragu, to je takozvana tužilačka istraga, u to doba nije bila, ona neće grešiti dušu, ali svejedno on je mogao da zatraži s punim pravom, opet na osnovu člana 19 ZKP-a, i državni organ je dužan da mu to dostavi, međutim on to nije tražio i nije želeo da traži. Zašto? Znači imate krunski dokaz. Drugo, oni su mogli da saslušaju i druge svedoke. Znači vi ste imali samo jednog jedinog svedoka, tužilaštva kome je sudija Albijanićka poverila veru, a to je Dragan Telesković, koji je imao i karijernu i kako hoćete interes da ovaj slučaj uspe. Nijednog drugog svedoka koji je optužio Perišića za bilo šta slično. I taj svedok u svom svedočenju kaže: mi nismo videli da je Perišić bilo šta dao. Dakle, bio je pun restoran kontraobaveštajaca koji su samo pratili Perišića. Ne treba isključiti još jednu stvar koja je isto jako bitna. Perišić je u to vreme javna ličnost, na vrhuncu svoje političke karijere, potpredsjednik vlade zadužen za nacionalnu bezbednost, predsjednik odbora skupštinskog za bezbednost. Dakle, on nije neko koga ne poznaju. 6 godina pre toga je bio u najtežim periodima načelnik generalštaba ove zemlje. Dakle, on gde god se pojavi, on izazove pažnju običnog sveta. Žele da se slikaju, žele da pričaju, žele da ga vide prosto kakav je, koliko viđaju ga na televiziji, da li je visok, mali, ovakav, onakav. Tako vam privukao pažnju i tu. I sigurno su svi gledali, i konobari, i vlasnik je primetio da je on došao, da je bio tu. I vlasnik je svedočio sa 2 kamere, imate to na sajtu RTS-a, pošto je, odnosno, on je dao izjavu u Dnevniku to veče isto, 14. marta, gospodin Šarić je rekao da bile su 2 oficira koji su snimali sa kamerama ceo tog hapšenja. Ne znam da li su postale kamere unutar restorana gde se mogli su uzeti DNK sa tih dokumenta pa da vide da li je Perišić to i kad imao ta dokumenta u ruci i tako dalje. Ne. Oni su postupili potpuno suprotno. Dakle, mi sem Dragana Teleskovića nemamo ni jednog svedoka koji, ako uopšte možemo reći da i on teretio Perišića, je teretio Perišića. Dragan Telesković je slagao, možda je to gruba reč, ali to je prosto prava srpska reč za ovakvu stvar, nismo u skupštini da pričamo, neko nije rekao istinu, recimo. Dragan Telesković je svesno lagao. Znate, ja koristim termin neko nije rekao istinu kad nesvesno nešto kažete, niste dobili pravu informaciju, ali kad sa umišljajem ne govorite istinu, je to čista laž. Dragan Telesković je u nastavku svog svedočenja rekao da nisam vidio da je Perišić to dao, ali mi smo to pronašli kod Neibara. Onda se postavi, opet sad vraćamo se na logična pitanja koje ste mi pitali, na logičnosti, zašto ih hapsite ukoliko niste videli da on nešto dao? Kako znate da to kod Neibara uopšte postoji? Obzirom da su njih dvojica došli različitim automobilima, u potpuno različito vreme. Obzirom da je Perišić poveo sa sobom vozača i tjelohranitelja gospodina Dušana Glinkića, koji je dao izjavu da Perišić ništa nije nosio sa sobom, da je bio u trenerci, na slikama vidite bio u trenerci, i treba spakujete 36 dokumenta koji su na uviđaju idealno ravni, iz fotokopirnice izašli, a vi ste ih treba spakovati u vladi, ubaciti ih ne znam gde, ako nemate torbu, doći kući sa njima, pozvati vozača da vas uveče vozi tamo, opet gde da ubacite, u donji deo trenerke, u donji veš, ne znam gde da ubacite, se to ne vidi. 36 stranica A4, to je jedna ozbiljna knjigica koju možete da uzmete u ruku pa vidite kako to izgleda, da sakrijete. Nigde izložbeno, nigde ništa. Drugo, zakon o krivičnom postupku je napravljen ne da bi štitio kriminalce. Naravno da država nikad ne pravi zakone da štiti kriminalce. Zakon o krivičnom postupku je napravljen da se njime definiše procedura za raznorazne stvari. Za hapšenja, za privođenja, za veštačenja, za vođenje sudskog postupka i tako dalje. Da bismo imali jednu civilizovanu pretpostavku kako teče jedan krivični postupak. I pre svega je napravljeno da ne bi ljudi poput Dragana Teleskovića zloupotrebili svoja službena ovlašćenja. Znate, veoma je teško boriti se protiv države. Vi sad trebate da ubedite sudiju da meni veruje više nego što treba veruje službenom licu. I zato službeno lice treba da bude svetac. I zato službeno lice mora da se drži zakona o krivičnom postupku. I zato postoji mogućnost da vam propadne slučaj čak i koji je, da kažem, pravno valjan, ukoliko se niste iz proceduralnih ili procesnih stvari držali zakona o krivičnom postupku. Ovdje se nije držalo zakona o krivičnom postupku. jer Zakon o krivičnom postupku je prosto jedan logičan sled razmišljanja pravnika kako bi trebalo da izgleda jedno hapšenje, koje mi danas možemo da vidimo u milion postupaka na YouTube-u, kako to radi uprava UKP, kako radi BIA i tako dalje, gde upravo to snimaju i gde prikazuju, odmah vadi si sve na 100, dovode se 2 svedoka, uzma si količa karta, oni su relevantni svedoci na suđenju i tako dalje. Ovde se desilo sve obrnuto. Ovde smo mi bili ti koji smo trebali da budemo barabe na sudu, a niko od nas nije krivično nikad odgovarao u životu. A falsifikatom se bavili oni koji treba se bore protiv falsifikovanja. Zakon o krivičnom postupku predviđa tačnu proceduru kako se neko hapsi. Zanimljivo je da ljudi koji su vršili hapšenje i koji su trebali da rade taj uviđaj, prvo nisu znali koga hapse, a onda nisu znali ovi koji rade uviđaj, nisu znali šta je predmet krivičnog dela. I znate, vi kad ne znate šta je predmet krivičnog dela, vi ne znate šta treba fotografišete, ne znate šta treba da izuzmete kao dokaz, ne znate na šta se fokusirate. Zato je izjava Dejana Spasojevića, između ostalog, jako važna i jako bitna. Dakle, on je načelno čovjek fotografisao, je sad, te slike su kvalitetne, one su u dobroj rezoluciji, u boji su. Današnja tehnologija omogućava da vi to uveličate i da vidite da li je to nešto urađeno kako treba ili nije i šta je zapravo tu bilo. Po zakonu o krivičnom postupku oni su bili dužni da nakon pretresa lica i hapšenja lica fotografišu sve na licu mesta, dovedu 1 do 2 svedoka, najčešće su to 2 svedoka koja su neutralna, koja ne mogu biti u sukobu interesa, koja pred njima se to sve vadi, pita se da li je ta čaša tu, da li je ova čaša, da li je šolja, jeste, uzme se njihovi podaci i on su relevantni svedoci sutra na suđenju i odbrani i tužiocu. To naravno nije bilo. Zašto? Možemo svi da naslutimo sad kad vidimo da su radili falsifikate. I to je vrlo bitan segment. ZKP predviđa i tu alternativnu mogućnost uviđaja ne na licu mesta. To su sad neke izuzetno, da kažem, ekstremne situacije i o tome organ koji vrši hapšenje mora da izvesti istražnog sudiju zašto je to rađeno tad. Čak je ZKP isključio mogućnost da radite pretrese ljudima posle 10 časova uveče, osim u izuzetnim slučajevima i tako dalje i tako dalje. Pa zato da se jedan civilizovan način odnosimo prema osumnjičenima, još uvek ne ni optuženima, ni osuđenima. Dakle, ZKP je predvideo da se to sve radi na licu mesta. U izuzetnim slučajevima može se radi na nekom drugom mestu uz bitan uslov, koji naravno opet nije ispoštovan, a to je da sve ono što je predmet dokazivanja izvršenja krivičnog dela bude spakovano u jednu omotnicu, ta omotnica se pečati službenim pečatom, pečati se pečatom onoga koga okrivljuje, tako je to u nekoj firmi, u nekoj instituciji, ili njegovim potpisom, stavlja se njegov potpis i ta omotnica sa takvim stvarima, to je sa takvim predmetima, se transportuje na to novo mesto gde će se raditi uviđaj u prisustvu osumnjičenog ili njegovog advokata. Dakle, ne može ona biti kod organa koji imaju pravni i finansijski interes da taj slučaj uspe. U ovom slučaju oni su te stvari povadili na sto, videli ste na slikama da nema nikakvih nigde tajnih vojnih dokumenta. Ja bi volao pitam Actovića, mi pročita bilo koji naslov sa tog dokumenta. I uzeli u torbu Dragan Telesković, seo je službenu Opel Astru, civilnih tablica, odatle izvestio Actovića da je akcija uspela i došao na Topčider, a Perišića i Johna Neighbora su uveli u maricu koju vozi upravo Zoran Đurić, kog su stavili da je radio KT dokument, nije čovjek radio to. I on je dovezao njih tako što je Perišić bio u onom bunkerskom delu, opet u pratnji ljudi iz Kobri, a John David Neighbor je sedeo u drugom redu sedišta, opet u pratnji ljudi iz Kobri, i pored njega je sedeo čovjek koji je rukovodio akcijom hapšenja, to je kapetan BM, koji je jedini tražio da bude zaštićen, što se tiče u sudu, naravno ne, ali od javnosti imena i prezimena, zbog njegovih momaka koji su tome učestvovali. I da je jasno rekao, prvo da nije bilo nikakvih dokumenta na stolu i drugo da torba nije bila sa njim, nego je bila sa Draganom Teleskovićem. To čak ni Dragan Telesković nije sporio na sudu. Dakle, vi svesno radite protiv ZKP-a. Kad bi to bilo neko suđenje u okviru anglosaksonskog pravila, bi istog sekunda odbačena optužnica. Šta god da ste uradili. i naše zakonodavstvo predviđa da u donošenju presude, ukoliko postoji sumnja u dokaze ili sumnja sudije da li je okrivljeni uradio neko krivično delo, uvek se presuda donosi u korist okrivljenog, držeći se onog postulata bolje 100 krivih osloboditi da ne biste jednog nevinog osudili. Takva torba je dovežena u kasarnu Topčider. Dakle, pričamo o nekim ekstremnim situacijama kad se tako nešto radi. To je lupam sad, treba da urade ovde uviđaja, zemljotresi u toku, gori nešto pored. Postoji mogućnost da neko iz nekog klana interveniše, ugroži bezbednost i tako dalje. Dakle, to su ekstremne situacije. Ovdje nije bila ekstremna situacija. Mesto, vreme, akciju, sve je organizovala upravo. To je učestvovali ljudi iz Kobri, koliko su oni smatrali da ih treba da bude. Učestvuje delovi bataljona vojne policije, 46. zaštitne brigade. Svi su naoružani, svi su ovlašćeni, svi su u uniforma. U centru Šumadije naše da ih napadne neko, mislim, besmislice naravno. Pritom hapse čoveka koji nikad nije bio agresivan u životu, koji je intelektualac, koji je završio 2 fakulteta. I hapsite diplomata u američke ambasade, koji isto nije došao ovde da ratuje po Beogradu, nego je diplomata, dakle akreditovani. Mi smo ga kao takvog prihvatili. Prilikom dolaska u kasarnu Topčider, oni su odvojeni u različite prostorije. U jednoj je bio Nejbor, u drugoj je bio Perišić. Nejboru je rađen popis stvari jednom i drugom. Evo sad napominjem ponovo, ja sam vam te potvrde dao. Dakle, prilikom oduzimanja i pretresa njih dvojice, kod Johna Nejbora je pronađeno nešto oko $1420 i evra, recimo sve zajedno da je manje svakako od $1500, što je za nekog Amerikanca u državi poput Srbije, kad ne rade kartice u to doba, pogotovo, to je tek bilo u povoju kod nas, ne treba zaboraviti da je to godinu dana posle 5. oktobra, nikakva velika suma novca. Kod Perišića je nađeno $1430. Dakle, Perišić je dao dokumenta, a šta je dobio? Ne razumem. Jako bitan segment izvršenja krivičnog dela jeste motiv. I ne kaže se džabe, dajte mi ko je imao motiv da uradi krivično delo i ja ću odmah otkriti ko je uradio krivično delo. Šta je on to iz hobija radio, ne razumem. Dakle, kod Perića je nađeno $1400, od čega $1000 jedna novčanica i $200 drugi. Oni su popisane. Zanimljivo da kod Nejbora popis tih stvari je radio Radovan Bujiščić, oficir, koji je radio popis na tipskoj potvrdi koja je štampana u štampariji, vojnoj ili nekoj drugoj, koja je na A4 formatu i vi sad kad imate više predmeta koje treba popišete prilikom oduzimanja, vi dodajete A4 format, drugi, beli, običan, eventualno potpišete se na njemu, svakako stavite numeraciju stranice i to je to. I on njemu je napravljeno, oduzeta su neka 62 predmeta, privremeno oduzeta predmeta koja su zatečena kod njega. U tih, nije to čak ni 62, piše da je 62, ali preskočeno je 2 mesta, pa je to zapravo 60 predmeta, kojih bi vjerojatno naših kod nas ili vaših snimatelja, znači to je kišobran, torba, diplomatski pasoš, diplomatske lična karta, kartice za plaćanje. I zanimljivo 4 dokumenta koja su na engleskom jeziku i koja imaju svoj broj, neki imaju jednu, neki imaju 3 strane, recimo na A4 formatu. To je sve vraćeno Johnu Nejboru. Kako su ta dokumenta, o čemu se radi? Ta dokumenta smo, pošto ona nisu bila predmet interesovanja Vojne službe bezbednosti, ali su eto greškom slikana i ona delimično na samom uviđaju u motelu Šarić, a posle i na jednoj fotografiji na kojoj se vidi diplomatska pošta koja nije navodno otvarana i vidi se deo tog dokumenta i vidi se slike porodice Johna Davida Nejbora. Oni su tvrdili 100 tajna vojna dokumenta, kad pričamo tvrdili, to je na onoj slici, ako se ne varam, broj 5 sa uviđaja, gdje se opet sugestivno strelicom iz uprave bezbednosti, mislim na Dragana Teleskovića, stavljeno da 100 tajna vojna dokumenta. Danas tehnikom možete da izlučate i da zadržite dobru rezoluciju, što smo mi uradili. Mislim da smo to i dostavili i medijima. I tu se jasno vidi da se radi o istorijskim dokumentima nastali na nekom kongresu u Tel Avivu. Radi se o holokaustu u Poljskoj iz 1941. godine. Mi smo ih i preveli, dakle, to je dokument koji je vraćen, nema nikakvog oznaku tajnosti i tako dalje. Oni su prosto tu fotografiju iskoristili da stranicom označe se radi o tajnim vojnim dokumentima. Dakle, previše je krupnih grešaka da bi neko mogao reći da je to slučajnost. Kad pričamo o poštovanju ZKP-a, dakle, radi se o pukovniku, to je kraj karijere jednog oficira, ako nije završio školu nacionalne odbrane pa da ide na čin generala i da ima formacijsko mjesto za čin generala. Ima i dosta koji završe školu nacionalne odbrane i doktoriraju, ali ne mogu da dobiju čin generala, nema formacije za njih. Dakle, on je čitav život radio manje više takve poslove. I njemu iz ZKP-a treba, aj sad reću na pamet, ali možda 3-4 člana koja treba da zna. Ne mora onda zna ceo ZKP, da ne tređeva kako će voditi sudski postupak, kako se odrađuju veštaci i tako dalje. Dakle, ono što je bitno za njega, njemu treba 3-4 člana. I on ta 3-4 člana sve profula i sve ih zloupotrebi i nijedan ne ispoštuje. Dakle, previše stvari o kojima smo pričali prvo da Periži nije mogu da donese neizgužvane te predmete. Nema potreba donosi u manualnom obliku kad je dobio ih sve u digitalnom obliku i vlada Srbije i vlada Crne Gore. Jako zanimljivo, recimo u ovom slučaju, pošto mi bili jedinstvena zemlja, dobio je Zoran Đinđić kao premijer kod nas i premijer Milo Đukanović, koji sad ovdje nije popularan, tad je bio jako popularan u Srbiji. I ja sam o tome pisao u knjizi, tome sam pričao s njima i u predistražnom postupku. Nikad me nisu optužili za davanje podataka Crnoj Gori. Zašto? Imate pa vrlo logično pitanje. Zašto niste optužili? Ja sam imao prilike da pitam i tužioca. Nema ni o racionalno objašnjenje. Dakle, nijednog jedinog momenta Uprava bezbednosti kroz krivičnu prijavu nije inicirala krivičnu odgovornost za davanje dokumenta vladi Crne Gore. A vi ste to radili? Naravno, pa sva dokumenta koja su predstavljala izvršenje krivičnog dela u raznoraznim institucijama, ne to bila samo vojska, to je bila i policija i služba državne bezbednosti i obične neke institucije, kakva je bila recimo VMA koja je nabavljala lekove i aparate ispod žita gde se ugrađivali, uzimali velike provizije, pa samo da pacijenti umirali zato što nije mogla se uradi kvalitetna dezinfekcija hiruških instrumenta. I u tome je VBA vodila istragu, to je Uprava bezbednosti. Ali znate, vojska je jedan krut sistem, piramidalno ustrojen i niko dole ne može da progura nijednu svoju krivičnu prijavu ako njegovi šefovi to ne odobre. I iz tog razloga, recimo, vojno pravosuđe je ukinuto. Jedan od razloga. Ako bismo pričali sad o vojnom pravosuđu, o njegovoj ulozi od 44. godine u streljanju Srba u Beogradu, i po drugim mestima do današnjih dana. To je idealna institucija koja je zatvorena, učaurena i koja radi po nekim svojim pravilima i po svojim principima. Pričat ćemo i o tome, ali da završimo ovu situaciju sa Johnom Neighborom, kome je ponuđen taj dokument koji je potpisao o tome šta je pronađeno kod njega te večeri tokom hapšenja. Njemu je, kako vi kažete, kasnije ponuđen drugi dokument. Kako je to izgledalo? Znate šta, pošto je to bio sastavni deo sudskog spisa što vam dostavio, možete biti koliko i koliko hoćete lajk, vi prosto vidite da za isto mesto, za istog čoveka, za isti događaj rađene dve potvrde. Što ne da nije uobičajeno, nego to se ne radi. Ne radi se isto jednog razloga. Prvo, da ne izazovete sumnju, drugo, da ne vučete bespotrebno više dokumenta, vi ih sad posebno zavodite, svakog od njih. Pa se oni u sudskom postupku pojavljaju kao dva različita dokumenta, radi se o istoj stvari. On je to odbio da potpiše. Šta se nalazi u tim dokumentima? O čemu se radi? Oni su njemu dali ova 62 dokumenta, to je 60 dokumenta koje on potpisao, to se rekao torba, kišobran. Predmeta. Da, predmeta. On je to potpisao na potvrdu oduzetim dokumentima i nije imao nikakvu primedbu. I u tom kontekstu izjava Ace Tomića od 30. maja 2002. godine je tačna. Ali nije pomenuo ovu drugu stvar. Onda je Bujičić Radivoj, koji je radio popis tih stvari zajedno sa Zoranom Đurićem, koji je dao izjavu koju sam ja dostavio, koju je overio kod notara. On je izašao iz prostorije, ostao je Zoran da čuva Neibora, vratio se posle 20 minuta i doneo potpuno drugu potvrdu sa drugim sadržajem gde su pobrojana navodna tajna vojna dokumenta. Za jedan od tih dokumenta je Perić osuđen. Dakle, ne pokazujući Johnu Neighboru, što je opet suprotno od zakona o krivičnom postupku, vi ste dužni da tom čoveku, kad popisujete, kad ga suočavate, kad odbije da potpiše tu potvrdu, da mu pokažete te predmete i da kažete da, to je bilo kod vas u torbi. Još kad imate ona dva svedoka o kojima smo pričali malo pre, pa kad je uviđen na licu mesta, vi nemate o čemu da razmišljate. Nema dileme. Pa nema dileme, znate, onda samo možemo pregovaramo kako da da dobiju se manje kazne i da taj postupak traje kraće. Ovako postupak traje 20 godina. John Neighbor je to odbio uz primjedbu da je rekao ovo je krajnje neprofesionalno, ovi dokumenti ne mogu dovesti u vezu sa mnom, što bi svako normalan uradio. Dakle, radite dve potvrde u istom događaju na istom mestu. Zoran je o tome svedočio. Još jedna zanimljiva stvar, recimo, to hapšenje iz uprave bezbednosti je radilo takozvano prvo operativno odeljenje koje se bavi takvim stvarima, kontrašpionažom i presecanjem takvih stvari. Načelnik tog prvog operativnog odeljenja nije bio Dragan Telesković. Načelnik tog prvog operativnog odeljenja je bio Dragan Munćan. I Dragan Munćan nije znao šta njegov referent Dragan Telesković radi zajedno sa svojim šefom. Dakle, Munćan nije znao šta radi Dragan Telesković zajedno sa Munćanovim šefom Acom Tomićem, što je naravno trebao i morao da zna, kolegijalno ako nikako drugačije. Munćan je prema njegovim rečima o tome obavešten oko 10 sati uveče od strane Ace Tomića, gde je pozvao dođe kod njegov kabinet, on je došao u kabinet. On mu je rekao da treba dođe Saša Perišića i Neibora, nije mu rekao na koju okolnost, on je otišao Perišić. Nije mu ništa mogao da kaže, jer ni Perišić nije u tom trenutku znao šta je predmet hapšenja, šta je razlog. Neibor je tražio kontakt s američkom ambasadom, tako da je nije pravio nikakav zapisnik, sam obavestio Acu Tomića da nema šta da mu kaže ništa novo i većina ovih ljudi koje smo sad pomenuli su tek iz štampi poslije 2 dana saznali koji je bio razlog za hapšenje. Inače, bilo je idealna varijanta ono što su oni pokušavali da montiraju zašto je to trajalo tako dugo, 6 meseci, jer su hteli da uhapse Đinđića zajedno sa Neiborom i Perišićem. Dakle, cilj cele ove operacije nije bio Perišić, nema nikakve veze sa tim. Cilj cele ove operacije je bilo rušenje vlade Zorana Đinđića, u krajnjoj liniji Marošanin, ako se ne varam, ili Maršićanin se prezivao, da, je tražio već 20. marta da cela vlada podnese ostavku, ne Perišić, nego cela vlada, ili je cela vlada izdajnička. Ako pogledate onu krivičnu prijavu protiv Ace Tomića za atentat na Zorana Đinđića, doslovce stoji da je Aca Tomić okupljajući zemunski klan u svom stanu i u službenim prostorijama, primajući od njih poklon, obaveštavajući ih o stenogramima prisluškenih razgovora, rekao da je cijela vlada izdajnička i da bi cijela vlada trebala bude pohapšena, a da se vojska u tom slučaju neće mešati i stajati na stranu vlade Srbije. Šta želite time da kažete? Pa želim da kažem da je ovo klasičan pokušaj državnog udara, nema nikakvog doumljenja. Znate, država je ovakvom presudom ostavila alternativu i mogućnost da se vlast ne bira na izborima, nego da pojedinci službe, zloupotrebljavajući svoja službena ovlašćenja, pakujući ono što oni smatraju da treba, pojedinci iz pravosuđa i tužilaštva prihvatajući takve stvari, iz njima znanih razloga, neke sam ovde i naveo, imaju mogućnost da promene bilo koga. To se i kasnije dešavalo. U krajnjoj liniji Zoran Đinđić je ubijen, potvrda cele ove moje teze, zbog čega sam i napisao te 2 knjige, jeste Zoran Đinđić ubijen. Kad nisu uspjeli ga smene na drugi način, oni su ga bukvalno streljali. Streljao ga je potpukovnik iz službe, koji mu je dao platu 15 dana pre nego što ga ubio. Pa onda imate posle toga tajno praćenje Ivice Dačića, gde on u svojstvu ministra unutrašnjih poslova biva praćen od istog tog ministarstva unutrašnjih poslova, gde u istom restoranu stoje ljudi koji ga obezbeđuju i ljudi koji ga tajno snimaju. I taj materijal je posle pokojni Rakić, kad je Dačić odbio da uđe u koaliciju sa Borisom Tadićem, pustio u javnost. To može Ivica Dačić, bilo bi lepo da ga nazovete pa pitate za komentar. On je dobrim delom upoznat sa ovim stvarima. Dakle, i njega su pratili. I šta je bio cilj? Pa naravno im nije bio cilj da snime kako Ivica Dačić večera u guštima mora, nego im je bio cilj da prvo ga ucene, pošto on to odbio, a onda sad ćeš da platiš cenu. I to se vrti. Znate, sad pola Srbije veruje da je on švercovo kokain sa Mišom Bananom, a druga polovina veruje da nije. I to jednostavno, kad pustite jednom u eter, vi to ne možete, mi on nikad ne možemo ispraviti. Ja sam toga potpuno svestan. I moje praunuče, kad bude ukucalo moje ime i prezime, izaći je ovaj razgovor sa vama, ali će izaći i presuda moja. I to tako funkcioniše. Nažalost, 21. je vek. Pa onda posle toga je sniman i Toma Nikolić, to nije izašao u javnost. Pa onda snimljen Vučić. Pa šta mislite, ko je njima dao te podatke da su snimani i prisluškivani? Pa neko ko je iz tog sistema izašao, video da to što oni rade je krivično delo i dostavio predsedniku, premijeru, kome god. To smo isto i mi radili. Sa našom vladom, sa vladom Crne Gore. A onda su oni na ovaj način 2 stvari rešili. Prvo su presekli dotok informacija vladi Crne Gore i vladi Srbije, Vlada Crne Gore više to nije dobijala. O izvršenju krivičnih dela raznoraznih, ja moram da sam pomenem ko je sve kod nas ubijen, ministar odbrane, ministar policije, predsjednik države, na kraju i premijer, pa atentat na Vuka Draškovića nekoliko puta, pa ubijen je prvi mafijaš Arkan, pa ubijen je prvi novinar opozicije Ćuruvije i tako dalje. Oni su samo sinonimi za 170.000 pobijenih ljudi na prostorima bivše Jugoslavije, od kojih je neko imao strašnu korist. Mi danas, kad bismo pravili Jugoslaviju, imali 15,5 milijuna stanovnika. Dakle, niko se ne bori danas za nekog Petrović Milana iz Kistanje ili Jureta ovakvog i onakvog iz Pule. Ovo su neka zvučna imena i mi kroz njih dokazujemo kakvi su neki poreci i društveno-ekonomski sistemi bili i pojedinci koji su vodili zemlju. I jako je bitno, dakle, ja ponovo ponavljam, nisam više bitan ja, Perišić, čovjek ima 80 godina. Jako je bitno da se ovo raščivija do kraja, iz mnogo razloga. Da nikad nikom više ne padne na pamet da zloupotrebljava službu i da je koristi za ono za što ona nije ni predviđena i za što nije plaćena od ovog istog naroda. Druga stvar koja je isto jako bitna, koja je opet na vama novinarima, dakle, ali ja razumem, jedna afera izbacuje drugu, mi neke naše stvari možemo da crpimo na osnovu zakonodavstva i da tražimo od državnih organa. Ali mi sad ne možemo ponovno se obratiti u ministarstvo i pitamo zašto ne dozvoljavate Vidjanu Spasojeviću, kad mi tražimo da ga svedoči u prisustvu svog pretpostavljenog starešine i pravnika iz Ministarstva odbrane. Mi ga nećemo pitati o tajnim nekim, pitaćemo ga samo za to veče i za tu stvar. I pitaćemo da li je ovo njegov KTD dokument. Ako on kaže da nije njegov KTD dokument. KTD dokument, da ipak radim. Kriminalističko-tehnički dokument, elaborat koji on treba uraditi. Ako on kaže da to nije uradio, dakle onda je presuda zasnovana na falsifikatu. I nije ni bitno što je zasnovana na falsifikatu. Bitna je namera zašto ste falsifikovali nešto za šta ste tvrdili da imate čvrste dokaze. To je suštinsko pitanje. Šta je namera, šta je ključ, šta je pozadina svega toga, nešto ste od toga već i pomenuli. Otkud, ako je to sve montirano, sa kojim motivima, ko stoji iza toga? Pa znate šta, ja sam imao prilike da pričam i sa ljudima iz suda i sa ljudima iz tužilaštva koji su učestvovali u tome. I ne mogu da tvrdim apsolutno sigurno, ali gotovo da sam siguran da oni to nisu znali. Znate, on dobije dokaz kakav dobije. Tužilac ne radi analizu da li je taj dokaz falsifikovan ili nije. Ni mi nismo radili nikakvu analizu, vidimo da su to slike sa lica mesta, ali pojma nismo imali da su zamenjene. I to je glavni problem. I niko od nas to nije znao. Dakle, mi jesmo osuđeni, ali evo sad ću upotrebiti opet jednu srpsku reč, ali tužilac i sudije, ako nisu ovo znale, a po tome su postupale, su namagarčene. I njihov integritet je doveden u pitanje. Kojih je namagarčeo, ko stoji iza svega toga? Dragan Telesković i Aca Tomić. U političkom smislu, Vojislav Koštunica, Rade Bulatović, Gradimir Nalić. To je ekipa koja je vodila celu ovu priču. I jedan minorni potpuno tamo zastavnik koji je dobio čin potporučnika, to je Velezar Velja Ranković. I to je 5 ljudi. Kad rade takvu krupnu aferu, mali broj ljudi zna za to, a puno ljudi u tome učestvuje. Potpuno nesvesno. I ja sad ne mogu da zamerim tužioca zašto je on postupao na osnovu tih dokaza, jer sam i ja bio ubeđen da su to dokazi koji nisu falsifikovani. Pa pobogu, neće valjda služba falsifikovati dokaze na kojima treba da bude oslobađajuća ili osuđujuća presuda. Međutim, jesu. I nema ni jednog razloga da danas neki pukovnik koji u to vreme bio potporučnik ili je bio na Vojnoj akademiji, prikriva brljotine nekog Radivoja Bujčića, nekog Ace Tomića, nekog Velizara Velje Rankovića. Zaista ne vidim razlog. Nema ni jednog razloga. Ako ne daju nam ovo što mi tražimo, što nam po zakonu pripada, onda su oni saučesnici u tome. Ja sam podneo, sad ću vam opet reći, ja sam podneo zahtev i unutrašnjoj kontroli na čijem čelu je potpukovnik Milan Jojić. Podneo sam zahtev da se proveri da li je ovo falsifikat ili nije. Jer je Dejan Spasojević pripadnik vojne policije. To je njegova nadležnost. Jutro sam ga zvao. On kaže, imam ja 60 dana da postupim po tom pitanju. Znate. I vi ste odmah to dobili sve kao odgovor. Dakle, čak tad kad smo pričali, pitanje je da li je ovo prava adresa koja treba to raditi. Ja sam to isto dostavio VBA. VBA je to iskopirala sve pa mi vratila poslije 7 dana i rekla nije ovo predmet za njih. Pa za koga je? Za novinare, za koga je ne razumem. Dakle, i knjigu kad sam pisao, ja sam pre toga to dostavio sva dokumenta Jovanu Prijiću. Pa sam dostavio, bila je tu i Snežana Malović, upoznata s tom knjigom. Pa pokojni Vladan Batić, pošto je moj obrenočen zemlji. Ali i Sonja Biserko kako stoji u optužnici? Pa Sonja Biserko je izdavač koja je... Sad ću vam reći kako je došlo da Sonja Biserko izda tu knjigu. Reč o knjizi Vojna tajna. Reč o knjizi Vojna tajna. 1 i 2. Tako je. Ja sam tu knjigu ponudio Srpskoj reči, Danici Drašković i Vuku Draškoviću, oni to mogu posvjedočiti, da oni izdaju knjigu Vojna tajna. A onda je Vuk Drašković me pametno savjetovao, ja sam bio tad mlađi, nisam imao iskustva sa tim stvarima, mi je rekao, vidi Vladane, ako budemo mi izdali tu knjigu, to znači mi je prodajemo, a ako je prodajemo, budu te optužili za odanje vojne tajne, optužit ćete po težoj stavci, po stavci 2. Zbog čega? A to je odavanje vojne tajne iz koristoljublja. Jer ti si napisao knjigu kroz koju si odao vojnu tajnu, ali toga si imao korist jer si prodao tu knjigu. Ja onako zatečem, kažeš, dobro, šta da uradim, kako da izdam, ja se ne bavim izdavaštvom. A Vuk mi kaže, otiđi u nevladin sektor, otiđi kod Sonje Biserko, ja sam je tad sreo prvi put, otiđi kod Sonje Biserko, reci slobodno sam te ja poslao, neka ona izda, jer oni ne smeju da profitiraju, ne smeju da prodaju tu knjigu. Ja sam otišao kod gospođe Sonje koja je bila vrlo korektna, koja je pogledala tu knjigu i rekla, ok, mi ćemo to... Helsinški odbor za ljudska prava, da, mi ćemo to da objavimo, ali vi morate finansirati sve to. Znači, ja sam finansirao moju knjigu. Ja sam platio Zagorac, ja mislim bio štampač, ja sam uplatio, čim se to bilo 6.000 evra, da, evri su već bilo od 2001. godine, da se napravi, mislim, 2-3 hiljade primjeraka koliko knjiga i da se to deli. Znači, ta knjiga nigde se nije mogla kupiti. Ona se sad pojavljuje na nekim portalima koji je prodaju, koji su na ovaj ili onaj način došli do nje, ali ta knjiga nije prodavana. Dakle, Helsinški odbor ni sad ne bavi se prodajom knjigovi. Sad možda tu Helsinški odbor dodajte, uzmete koju god je knjigu koju su oni izdali, ali nijedna knjiga ne može se kupi kod njih. Šta sadrži ta knjiga? Možete li u načelu prepričati koje podatke, o čemu se radi u knjizi Vojna tajna 1 i 2? Da, ta knjiga je nastala posle ubistva Zorana Đinđića, dakle 2003. godine. Nastala je iz mog revolta zbog ubistva premijera, jer sam prosto video kako je to išlo i pogotovo kad sam vidio da je Vojislav Koštunica povedio na izborima. Dakle, ono što nije mogao ovakvim stvarima da uradi, desilo mu se nakon ubistva premijera Zorana Đinđića i sjećate da su mnoga zvučna pravna imena tražila da se otkrije pozadina atentata, politička pozadina. Premijer se ne ubija, znate, u saobraćajnom udesu ako nema političke pozadine. I naravno da je to sve vodilo ka Vojislavu Koštunici i njegovim ljudima. On je jedini imao korist od ubistva premijera Đinđića. Pogledajte koji imao korist i značite koji je mogao biti inspirator. Ja neću kažem da je on ubio premijera Đinđića. Ali ipak su ovo krupne reči. Jesu, ali stojim iza njih. Pokrajim imate ih na koliko hoćete portala i mnogo umni ljudi od mene su pričali o tome. I ne treba tu da budete poseban sad Einstein da otkrijete šta se desilo posle ubistva premijera Đinđića, kakav je kaos bio u zemlji, vanredno stanje i onda Vojislav Koštunica u decembru mesecu, koji nije bio nesahranjen premijera Đinđića, a bio je predsjednik te države, ako se sjećate, pobeđuje u decembru, u martu postaje premijer, vadi Acu Tomića iz zatvora, vadi Radeta Bulatovića iz zatvora i postaje direktno za šefa BIA. Sjećate se onog srcepajućeg pisma, srceparajućeg pisma među njega i Ace Tomića, samo ćutio, prilike predano pro srpski jezik. I Ace je samo ćutao. To, recimo, nikad nije otkriveno. Ja sam onda objavio tu knjigu u kojoj sam na brzinu, ona je nastala možda na 2 meseca, ubacio stenograme raznoraznih kolegijuma iz Miloševićevog vremena da bi ljudi mogli da vide šta nam se dešavalo i u uvodu te knjige ja sam napisao da ona pokazuje šta smo mi radili sami sebi. Ja tamo nigde nisam upro prst da smo mi, a jesmo, nažalost, napravili brljotine i prema drugim narodima i ti drugi narodi prema nama isto tako, egal. Samo je razlika bila u tome koliko je ko bio moćniji da napravi štete onoj drugoj strani, nešto slično danas dešava i u Ukrajini. Ja sam napisao to, kako se zove, preneo sam neke kolegijume gde cele, recimo, kao što je kolegijum gde su ometali nezavisne medije, pratili novinare, pretili tim novinarima i tako, korišćeni resursi službe države bezbednosti. Znači, iznali ste podatke koji su po vama, za koje po vama trebalo javnost da zna. Pa naravno je trebalo da zna. Pa ja sam to rekao, vi i u definiciji izvršenja krivičnog dela odavanja vojne tajne morate imati neka tri kumulativna uslova. Dokument koji objavljujete mora da nosi formalnu oznaku stepena tajnosti. Mora da napravi štetu prema instituciji na koga se odnosi i mora da je taj dokument dobilo nepozvano lice. Šta je od toga troje tačno u ovom slučaju? Dakle, da li ometanje nezavisnih medija može i sme da bude opšte tajna? Pa naravno da ne sme. Da li ubistva opozicijskih lidera u Budvi sme i treba bude ova tajna? Pa naravno ne sme. Da li je general Perišić kao potpredsjednik vlade zadužen za nacionalnu bezbednost i predsjednik skupštinskog odbora, pa je sve dao Ministarstvu kulture ta dokumenta, nego vladi Srbije, nepozvano lice i bivši načelnik generalnog štaba? Pa naravno da nije. On ima sertifikat da može da raspolaže i državnom tajnom, koji izdaje Skupština naša. I da li je nastala neka šteta, to se dokazuje kroz svedočenja u samostalnom postupku, eventualno veštačenje. Sledeća stvar koju su one, sad mi pade na pamet, koju su isto uradili svesno i isto je kršenje, brutalno kršenje zakona o krivičnom postupku. Prvo, nije moglo da bude suđenje zatvoreno za javnost. Prvo, ni tužilaštvo se nije protivilo da suđenje bude delimično otvoreno za javnost. Zbog vojnih tajni bilo je obrazloženje... Ne, tužilaštvo je reklo da samo u onom delu gde bi se eventualno kroz čitanje sudskih spisa, gde su ta dokumenta koja je stepena vojnom tajnom, tad isključuje se. Nijedan od tih sudskih spisa sa vojnom tajnom nije čitan, ili on je relevantan za samo izvršenje krivičnog dela, koga to zanima. Dakle, moglo je svo vreme da bude otvoreno za javnost. I svi svedoci koji se, ja sam vam dao sve te slike, je li država štetala nešto zbog toga? Pa naravno da ne. Pa to ste mogli vidjeti i ta 2003. godine. Dakle, tu su recimo napravili prekršaj. Drugi brutalan prekršaj koji su napravili jeste što su dvojicu veštaka koje su postavili naredbom, dakle pričam naredbom, jer u vojci sve radi naredbom, tako i tužilac dobio naredbom da zastupa ovu optužnicu. To nije bio njegov izbor. Su odredili pukovnike. A naš ZKP kaže, to je imperativni deo člana ZKP-a koji ne predviđa nikakvu alternativu, koji kaže ne može da bude veštak iz oštećene strane tačka. Što je vrlo logično. Znate sad ja, pošto sam oslobođen za knjigu Vojna tajna, da tužim državu, da tražim obeštećenje i da predložim da veštače moju duševnu bol, materijalnu štetu, a zaposlenik kod mene u firmi. Pa možete misliti kakva bi to duševna bol bila. Pa bila bi veća nego plač Majke Božije. Iz tog razloga je to predviđeno da ne može da bude. Povelja, Evropska povelja o ljudskim pravima, čiji smo mi potpisnici, isto predviđa zabranu tajnih suđenja i izričito predviđa zabranu veštačenja od strane oštećene strane. To je nespojivo sa jednim fair procesom. I jedno i drugo se uradilo. Mi smo potpisali 53. konvenciju o zabrani tajnih suđenja. Baš zbog staljinističkih prethodnih suđenja koji su rađeni u Istočnoj Evropi i kod nas. I u Nemačkoj, nacističkoj. Ne, mi to radimo i dalje. Oduzimamo knjige i radimo tajna suđenja. Tako da tih prekršaja koje su sudije na raznoraznim osnovama iz raznoraznih razloga pravili. Ono što je meni enigma, recimo, ja mogu da razumem da neko ko je pravni laik, a ja sam pravni laik, ne zna nešto, pa onda čitaš, pa pitaš. Ali sudije su neko kome je ZKP manifest svega. Znate, to je sve to pismo za njih. Nema van toga. Znači, sve se radi u okviru ZKP-a. Nema van toga ništa. I oni rade sve suprotno tome što bilo kod uzme pročita može da vidi. Suprotno, kao i ovo svedočenje za Dejana gde državni organ kaže mi ćemo to dostaviti super. Nijedan sud to traži, mi smo tražili. I morate nam dostaviti. E sad, demokratija je kaže onoliko koliko mi otmemo od vlasti. Jedna vlast to ne daje tek tako. Sad je uloga novinara, mi smo vam dali smernice, rekli smo šta smo mi uradili. Tu naše prestaje, sad je vaše da im dosađujete dok vam sve ovo ne objasne. Zašto su menjali KTD dokumentaciju, zašto ne dozvoljavaju Dejanu da svedoče, zašto su druge slike, zašto su odstupali od ZKP-a. Dakle, zašto imate više pitanja nego na ovom spomeniku kod RTS-a. Mi ne možemo da se odbranimo sami po sebi ako nemamo razumevanje javnosti. I ja opet kažem, ovo treba prihvatiti sve što sam ja rekao da nije istina. Ali samo proverite, molim vas. Znači, ja ne kažem da sam ja apostol ovde koji priča isključivo istinu. Evo, pričam sve laž. Ali molim vas, proverite. I to je lako proverljivo. To što nije teško, ti svedoci su živi. Ti materijalni dokazi postoje. Šta je problem sad? Neki su i promenili iskaze, neki svedoci, ali tako među vremenu imate... Promenio je svedok koji je praktično bio saradnik uprave bezbednosti i koji je bio Perišićev telohranitelj i koga je grizla savest i što se mene lično tiče, mi smo dobri prijatelji danas, znamo se iz škole i što se mene lično tiče prosto mu bilo. Ja ni prema Aci Tomiću nemam nikakvu mržnju. Znate, apsolutno nikakvu. Jadni su ljudi koji svoju poziciju, umjesto koriste u plemenite svrhe, koriste u svrhe da bi promovisali neku politiku ili da bi sebe predstavili kao, ne znam, nija kakvog obaveštajca. Pa nije Perišić pao sa šljive tu. Ajmo zaboravimo Perišića, pričamo o instituciji načelnika generalštaba. Nekoga je promovisao, nekoga je bezbednosno proveravao, nekoga je svo vreme pratio. Pa otkud danas on odjednom u vladi Srbije postao to što je postao? Nema nikakav motiv, ništa nije dobio za odvrat. Šta je dobio za odvrat? 1996. je osuđen u Hrvatskoj na 20 godina zatvora. Pa je onda otišao u Hag. Pa je u Hagu odbio da svedoči protiv Miloševića i protiv Ratka Mladića. O tome svi ćute. A onda se 9. januara svi sjete Republike Srpske. Pa ne bi bila bez nekog Perišića. Ne bi postojala. Neko ih je snabdeo naoružanjem, opremom. Pa 10.000 ranjenika je prošlo kroz vreme. Pa neko je to morao da odobri. Pa je moguće da neko ko je izdajnik tog kalibra tako nešto radi. Perišić danas živi u garsonjeri. I u 80 godina dolazi na suđenje, 79 godina dolazi na suđenje pešci, autobusa. Toliko o tome šta je se imao. Da je kojim slučajem prihvatio da u svedočenju sa Ratkom Mladićem potvrdi komandnu odgovornost svoju nad Ratkom Mladićem, a time indirektno i za dešavanje u Srebrenici, mi bismo bili kao država osuđeni za navodni genocid u Srebrenici. On je bio inače optužen za 3 stvari, za Srebrenicu, za opsadu Sarajeva i za granatiranje Zagreba. I za te 3 stvari je dobio 27 godina zatvora. I nije trepno, ako imate snimak možete pogledati, sedi Novak Lukšić pored njega. Ali u Hagu potom je oslobođen. Ali je izdržao 6 godina zatvora. I ko će mu kaže, ajte sad, čak i da je kriv, i da je dobio 4 godine zatvora. Pa zar taj čovjek nije izdržao 6 godina zatvora za ovu državu i nije ni sa čim optužio. A bio u prilici fantastično da je zakuca za sva vremena. I da dobije azil, dobije šta god poželi. Pa nije to uradio. I sad ga terate na nove 4 godine zatvora, na bazi falsifikata. A šta je problem da proverite? A šta je problem upravi bezbednosti sad da dostavi vama kao novinarima taj snimak hapšenja sa Ibarske magistrale? To nije nikakva tajna. Tih snimaka imate danas koliko hoćete na YouTube-u, malo pre sam pomenuo UKP, ne znam, BIA, MUP kad hapsi, koliko hoćete. Sad nemate nijednog hapšenja koji se ne snima. I posle toliko godina. Pa naravno, šta je problem da se to dostavi sad? Mi više nismo, nema više one države u kojoj smo živeli, nema više one vojske u kojoj je bila, nema više onih zakona po kom se sudilo. Šta mi sudimo? Ja sam u Crnoj Gori dobio počasno državljanstvo. Ista država, isti zakoni. U jednoj republici sam dobio počasno državljanstvo obrazloženo na sledeći način. Da sam dao nemerljiv doprinos uspostavi mira u uslovima građanskog rata u Srbiji, u Jugoslaviji. U drugoj republici u kojoj sam rođen, u kojoj smo i 500 godina, ide mi i pradeda noslac albanske spomenice, i deda učesnik Drugog svjetskog rata, i ja učesnik ovog nesrećnog rata, sam osuđen na godinu i po. Što godinu i po? Što mislite Albanijom 15 godina? Ci brukate, bilo mi je zaprećeno 16. Dali su nam kao kokošarima, daj da pokrijemo samo to što se dešavalo i da se to što pre zaboravi. Ja sam duboko ubeđen da teret koji su oni preneli ovakvom presudom, 20 godina, znate, meni se sin rodio 2001. godine. Njemu kad kažem za Slobodana Miloševića, mi se pitam književnik, nema pojma. To otprilike je kao vama i meni, mi smo posleratna generacija kada je neko u našem detinjstvu pričao o Ljotiću. Šta smo mi o tome znali? Znate, je li tako? E, tako je situacija i sad. Ova vlast nema nikakav interes da štiti brljotine koje su nastale u sukobu između Koštunice i Đinđića. Naprotiv, ima interes da pokaže kako je na najbrutalniji način zloupotrebljena služba u obračunu između dve političke opcije gde je žrtva bila jedna vlada. Ima interes, prosto, kako bi rekao, ja da sam premijer, ja bih gledao, ne bi to da li su od meni politički oponenti, da li smo isto mišljenici, Ko je to uradio? Ako je to prošlo tad, pa što je prošlo i sad? Dajte mi je razlog što je prošlo i sad. Evo i sad možete isto to da uradite. Isto će mediji da prenesu tako. Evo imate slučaj sad kad se desi onaj slučaj špionaže sa ruskom špionažom. Kako je to prošlo? Dogovor dva predsjednika i dve službe. I to se tako radi. I to je na nivou potpukovnika. Zamislite, imate, uhvatili ste potpredsjednika vlade. Uhvatili ste američkog diplomatu. U vreme kad nam Amerika trebala ko hleb nasušni, jer smo imali pobunu u zatvorima ta 2001. godine, jer smo imali kopnenu zonu bezbednosti gde smo trebali da uđemo, što smo i ušli, gde su nam dali oni podatke. I za kapetana Lešija, kog smo likvidirali, dobili smo od njih gde se nalazi. I da malo nam olabave dole za taj muči narod na Kosovu. Ne, mi upremo prst u oči onome ko nam treba. A kako je bilo i planirano prema nekim indicijama, možda li nešto makar malo više konkretnije da kažete o tome, planirano u okviru cele te afere koja je, kako tvrdite, montirana i hapšenje Zorana Đinđića? Pa evo ja ću, nije uobičajeno, kontra pitanjima, ali zamislite je Zoran Đinđić bio to večer na ručku sa njima ili večeri. Vidite kako bi prošlo. Zoran Đinđić je potpredsjednik vlade koji je obavešten tek sutradan, a bio je na sastanku sa Montgomeryjem, ako se ne varam, u Interkontinentalu ili tako negde su imali neku konferenciju. Njega su obavešten sutradan da je njegov potpredsjednik vlade uhapšen. Ajmo opet se vraćamo na famozno kršenje zakona, to je u Srbiji ko dobar dan postalo. I pravila službi bezbednosti i zakonodavstvo naše kaže da nema pravo vojska da prati civila. Ja sam bio civil. Nema pravo da prati civila. Perišić je bio civil. I još potpredsjednik vlade. I još zadužen za to što je zadužen. I još ima imunitet. Da li ste ranije radili u vojsci? Vi ste završili srednju vojnu školu, ako se ne varam. Da, radio sam, da. Na kojim poslovima, ako nije nešto posebno? Pa nije, radio sam elektronsko viđenje i protielektronska dejstva. To je prisuškivanje, prevedeno prosrpski jezik, onaj deo koji sam radio. Radio sam u izviđačkim jedinicama i eto to je sad. I niste više u vojsci? Ne, nisam još od 1994. godine, sam u privatnim vodama. Da se vratim na ovo, dakle, opet pričamo o kršenju zakona. Zakon jasno kaže, kad VBA naiđe u svojim praćenjima, istragama, operativnim kontaktima, da neko civilno lice radi protiv interesa vojske, Ministarstva odbrane i države. Dužno je, dakle, dužno je da o tome obavesti BIA i da zajedno sa BIA-om nastavi se taj rad. Da li je to urađeno? Pa naravno nikad premijer nije znao, znao je tek sutradan. A zašto? A zamislite kad bi danas BIA uhapsila načelnika generalštaba, to je taj Panda. Na šta bi to ličilo? Kakva smo mi to država u kojoj služba hapsi potpredsjednika vlade, a da predsjednik vlade pojma nema o tome? Na što to liči? Imate vi slučajeva, imali ste hapšenje Ive Sanadera u Hrvatskoj, ali to se radi isključivo po zakonu. Ako gledate njihovo hapšenje tamo i proceduru, oni nisu imali nikakve primjedbe na samu proceduru. A vi ćete na sudu dokazujete da li jeste ili niste. Sudije treba budu neutralne, sudije sve samo što nisu neutralne. Mi imamo inače malo čudno, za koje ja sam po prvi put ušao u to jer sam prosto gurnut u tu priču. Pošto je u pitanju velika zaprećena kazna, onda vam sudi viši sud. A u višem sudu imate KV veće, dakle krivično veće kojim predsedava Nataša Albijanić i ima dvojicu sudije porotnika. To veće treba da bude aktivno, Nataša je bila aktivna. Ovo je dvoje sudija, Bakića i Dekića, Drema i dođu u svoju dnevnicu, nemaju pojma i kako se ja zove. Imaju blage, to je predmet koji ima 13.000 stranica. Oni ni jednu stranicu nisu pročitali. Oni se pitaju za tu presudu koliko se pitate vi. A vi ste videli kako izgleda u demokratskim zemljama na jednom drugačijem zakonodavstvu, gde sedi 12 porotnika u takvoj situaciji, gde prisutuju celom suđenju, pitaju šta treba i na kraju oni donose odluku da li je neko kriv ili nije kriv. A kad donesu odluku da je kriv, sudija određuje kolika će kazna biti. Kod nas vi imate formalno dve bake i deke koje tu dremaju i nemaju pojma ni zašto su došli, kako se zovu, ni u penziji su. I praktično vi imate onda nivo suđenja u višem sudu isti kakav je na nivou opštinskog suda kad imate neku krivicu u opštinskom sudu, da je uporedivo zaprećena kazna manja. Dakle, odlučuje jedan čovek u svemu kao i ovdje. Ipak da razjasnimo, da gledalcima bude jasnije, prema optužnici, ispravite me ako sam pogrešno nešto shvatila, a kako je tekao taj proces tako kažemo prema optužnici, odavanja vojne tajne. Miodrag Sekulić, drugo okrivljeni, je, pošto su mu bila dostupna dokumenta sa sastanaka u generalštabu, načelnika generalštaba, kolegijuma načelnika generalštaba, ta dokumenta prebacivao na disk, je li tako, na flash memory ili šta već, to je prema optužnici vama dostavljao, a vi to generalu Perišiću. Je li tako to prema optužnici? I na osnovu toga je i optužnica sastavljena i šta je od toga svega tačno. Jeste kad su u pitanju vojna dokumenta, kad su u pitanju neka druga dokumenta, dao ih je neko drugi. To je prva stvar. Druga stvar, ovde se stalno potencira, upravo iz ovog razloga ne bili mogli da to podvedu pod špijunažu, davo je generalu Perišiću. Ja sam davao vladi Republike Srbije. Generala Perišića je odredio premijer da ta dokumenta dobija. Skupština prihvatila da on takve stvari ima. Dakle, Skupština mu je dala mogućnost. Hoćete kažete da to nije bilo tajno, da je to bilo već na neki način prema proceduri, da je dogovoreno ili već prema odobreno, kako god. Ja sam malo pre objasnio, davanje vojne tajne podrazumeva da vi morate da date nepozvanom licu. Potpredsednik vlade zadužen za bezbednost nije nepozvano lice. Sa druge strane, dobijala je to i vlada Crne Gore. To je dobio Vukašin Maraš, koji je bio isto potpredsednik vlade dole. I isto ima odobrenje tadašnjeg predsednika vlade da to dobija. Koliko smo mi bili zemlja u rasulu i u haosu, govori podatak da je vojska dala logistiku za atentat na Vuka Draškovića. To je sve u redu. Zamislite, pa tako ispada. Zašto u redu? Pa je neko odgovarao za to? Nije. Zamislite sad da sam ja uzimao iz Bundesvera dokumenta i dao Angeli Merkel. Uhvatila me istog momenta kad bi došla s tim dokumentima. Zašto? Pa zašto ima kontrol nad vojskom. Šta se sad ispostavlja? Da vlada Srbije koja treba da radi organizaciju kroz Ministarstvo odbrane, koja treba da obezbedi finansijska sredstva, opremanje vojske, koja treba da odobrava određena planska dokumenta vojske, strategije i tako dalje kroz Ministarstvo, kroz Vrhovni savet odbrane, nema pravo da zna šta se dešava u toj istoj vojsci. To je isto kako ja ne bi smeo da znam neke stvari što se dešava u mojoj firmi, gde sam ja vlasnik. Da, i to opet čini mi se ovako, ako mogu taj zaključak da izvedem, opet ukazuje na taj sukob između dve političke opcije koje su praktično nisu komunicirale kako treba. Sa jedne strane govori o tom sukobu, sa druge strane govori o brojnim krivičnim delima koji su pojedinci unutar vojske, policije i nekih drugih organa učinili. Dakle, o brojnim. Ja ću ponovo ponoviti po 155. put. Ovoj državi je potrebna armija, ovoj državi je potrebna VBA, ovoj državi je potrebna uprava bezbednosti. Ali upravi bezbednosti, upravi vojne policije i ovoj armiji i ovoj državi ne trebaju repovi kakve su nasledili i, znate, vi krivično delo činite čineći i ne čineći krivično delo. Dakle, ćuteći o ovakvim stvarima, da ih ja stalno provociram, ljudi, dajte te snimke, dajte da vidimo da li jeste ili nije. Šta je to problem? U čemu je problem? Dajte svedočenje Dejana Spasojevića. Dakle, on može mene da optuži. Ja ne znam šta će on da kaže. On može da izađe da kaže, ne, ovo smo radili ja i Zoran, sve je okej. I onda vi, džaba smo pravili ovu emisiju. Samo kažem, dajte. Nama treba taj sad oficijelni deo. Ja ga znam kako je bilo. Dajte nam taj oficijelni deo koji će jednom zauvek staviti tačku. A šta ako nije ovako? A šta će se desiti, pošto ćemo, evo, hipotečki da krenem da nam ne prihvate, kako se zove, reviziju, postupno ponavljanje postupka. Sledeća instanca je Evropski sud za ljudska prava. Da li neko u ovoj državi razmišlja kako će Evropski sud za ljudska prava odreagovati na postavljanje veštaka iz oštećene strane, na kršenje ZKP-a, na falsifikovanje KTD dokumentacije, na zabranu svedočenja, na zatvoreno suđenje za javnost? Koliko će to u državu da košta? I koliko će nas, da kažem, kredibilno da košta da nas smatraju Zanzibarom, a ne jednom ozbiljnom evropskom državom? A kakav interes, opet ponavljam, meni je samo to enigma, kakav interes danas jedan pukovnik koji je u to vreme bio potporučik, eventualno poručik, ima, ja verujem da nema i hoću da verujem da će on postupiti onako kako treba da postupi. Da proveri sve ovo, pa ako ustanovi da je to tako, da postupi po tome, a ako ustanovi da to nije tako kao što ja pričam, opet da o tome obavesti javnost. Izvolite film, izvolite svedoke koje god želite, pitajte ih šta god želite, proverit ćemo još jednom KTD dokumentaciju. Dajte nam original KTD dokumentaciju, dajte mi tih 16 slika koje je Dejan odradio, pa ja na njima vidim da li ima to ili nema. Što ste ih menjali ako ima? One su jasne, to su one 3 najlepše slike. U boji, fantastične, sjećate se. Sa lica mesta. A gde nam je još 13 slika? Da, i logično je očekivati da posle toliko godina javnost ima pravo da se raščisti situacija, da su u jednom postupku... Imamo mi kao okrivljeni, znate, gospodin Perišić ima 80 godina. Da li ćemo dočekati svi to? Evropski sud će odreagovati za 5 godina, pošto ima puno predmeta. A zašto nam to treba? Sećate se stečajne mafije, 21 milion evra obeštećenja. Zašto? Zato što je neko opet zloupotrebio nešto svoje, terao to po političkoj liniji i danas smo mi iz našeg, vašeg, mog džepa, dali 21 milion ljudima da ih obeštetimo. Ne možemo da im kupimo vreme. Znate, 20 godina, na meni je pola života oduzet pasoš. 20 godina vi pokušavate da dokažete stvari koje mogu se dokažu za 2 dana, za 7 dana, za 15 dana. Ne treba 20 godina vada ljudi za to. Za tih 20 godina ja radim sa mojim firmama, plaćam državi porez, zapošljavam radnike, živim jedan život kakav može da se živi u ovakvim okolnostima. Za tih 20 godina Perišiću se desilo još mnogo ružnih stvari. Odrobio je u krajnjoj liniji više, 50% nego što su ga osudili za ovu državu. Sekulić je 20 godina suspendovan. 20 godina prima platu 45.000 dinara kao vojnik po ugovora, pri tome je trebao biti pukovnik 2003. godine. Znate, 20 godina ne može da ode čovjek u penziju jer zakonodavac nije predvideo da neko bude pod suspenzijom 20 godina. Ne možete da odete u penziju kao suspendovan. Mora da ne budete više suspendovan da biste otišli u penziju. A vi ste 20 godina pod suspenzijom. Moji klasići su već u penziju, a Sekulić je stariji od mene, ja mislim 5 godina, 6. Svakako da... Ovaj slučaj zaslužuje jedan pošten rasplet, ali evo da ostanemo do kraja da razjasnimo neke stvari, verovatno deo gledalaca će se pitati i ovo. Prema optužnici prvobitnoj navedeno je niz dokumenta, desetine možda i 100 dokumenta sa raznih zapisnika, sa sednica u vojsci, koji su navodno prema optužnici prosleđeni, predati ili kako god. Nego? Oprosti, ja sam prekinuo, ja sam odšao. Dakle, opet ću ponoviti, dobra strana loše presude i prvostepene i drugostepene presude se ogleda u 2 činjenice. Dobra strana prvostepene presude se ogleda u činjenici da je definisano da je Perišić osuđen za jedan jedini dokument. Tačno je to što ste vi rekli da je on imao 13.000 dokumenta koji smo zaplenjeni, ali upravo to potvrđuje ovo moje što sam rekao malo pre. Perišić, dakle, nije bio nepozvano lice. Nije mu niko mogao braniti da ima ta dokumenta. A ako mu niko nije mogao braniti da ima ta dokumenta, onda ne mogu ni ja da odgovaram, jer nisam dao nepozvanom licu. Sam dao Vladi Srbije. Dakle, tužilaštvo je obuhvatio sve to. Čak je Albijanić kao izašla iz okvira optužnice, što isto trebalo bude predmet obaranja presude. Ona je rekla, Perišić je prikupljao ta dokumenta u nameri da ih preda Neighboru, a ni optužnica ga nije optužila za to. Vi ne smete tako da donesete presudu. Dakle, dobra strana jeste što više nemamo potrebe da se kunemo da Perišić nije dobio nikakve pare, da nije dao ništa više od ovoga što mu stavljate. Dakle, jedan jedini dokument koji je imao, lupiću negde oko 16-17 strana. Nebitno, to je istorija, druga vojska, druga država. Ali evo da stavimo da je jako bitno, da je presudno za život ove zemlje. To je dobra strana te presude, što ne moramo više dokazujemo da on nije primao nikakve pare i da toga nigde nije bilo. Dobra strana drugostepene presude jeste što je otvorila postupak za javnost. I to je trebao biti razlog za padanje prvostepene presude. Oni otvaranjem postupka za javnost drugostepenom priznaju grešku prvostepenog suda. A ja tvrdim da bi potpuno drugačije bilo suđenje da je bilo otvoreno za javnost. Zato se i predviđa da bude svako suđenje otvoreno za javnost. Zato kod nas ne postoje tajne optužnice, za razliku od Haga. Zato što je bila veoma zainteresovana za to, naravno. Pa baš zato što je bila zainteresovana, zato su i zatvorili. I to državno veće zatvorilo civilne sudije. Tužilaštvo se nije tome protivilo. Da dodamo i to u optužnici, koju ste također vi dostavili novinarima, stoji da se general Perišić više puta i u Beogradu i na drugim mestima sastajao sa Johnom Neighborom, službenikom američke ambasade, između ostalog i u motelu Šarić, kada je bilo izvršeno hapšenje. I logično je, sigurno će jedan deo gledalaca se pitati zašto jedan potpredsjednik vlade se toliko sastaja, pogotovo u motelu Šarić na Ibarskoj magistrali negde, da li postoji neka pozadina, da li je to normalno, da li je logično? Ja ću vam odmah odgovoriti, mi smo izrasli iz tog komunizma i ostali smo u tom komunizmu. Mi se i dalje divimo tome, a pričamo o nekom srpstvu koje nema nikakve veze sa ovim što smo vi i ja kao generacije vaspitavani. Meni je brat bio vojni ataše u Beču. Recimo, premijer vlade Austrije je pozvao sve vojne ataše na berbu grožđa kod njega. To su potpuno normalne stvari. Pa nije krivično delo otići s nekim na večer i na ručak. Kam puste sreće da svi naši idu sa što više diplomata na bilo kakve večere, na bilo gde, da krivično delo ako si mu nešto dao, što nisi smeo da daš. A to da si ti otišao s nekim na večeru, da si nekog pozvao na večeru. Pa naša ministarka se hvala da svi dolaze ambasadori na slavu, je li tako? Pa šta je to problem? Ja ne vidim ništa loše u tome. Znate, kad se uspostaje te neke lične relacije, onda se lakše rješavaju. Predsjednik naš danas priča upravo o tome da ga često zovu posete, da ima privatne relacije s tim ljudima. To je dobro, to je samo plus. Pa ne moramo svakog da gledamo valjda preko nišana. Na pripremnom ročištu izjasnite se da li ste krivi ili ne. Sva trojica smo se izjasnili da nismo krivi. Možete u bilo kom trenutku postupka da iznesete svoje odbrane. Sva trojica smo odbili da iznosimo odbranu zato što nema javnosti postupka. Da ima javnost postupka, mi bismo izneli odbranu. I dozvolili, naravno, nas pitaju šta god žele. Odbrano da nije bilo javnosti postupka, mi smo odbili da iznosimo bilo kakvu svoju odbranu. Mogli smo to da uradimo do kraja postupka, mogli smo to uradimo i u završnoj reči ako smo hteli, mogli smo priznamo krivicu u završnoj reči. Dakle, niko od nas nije priznao krivicu i u krajnjoj liniji da smo priznali krivicu i nevjerojatno sigurno ne bi se žalili drugostepenom sudu, ne bismo tražili ponavljanje postupka, nego prosto priznanje krivice podrazumeva i mogućnost institucije dogovora sa tužilaštvom, jer to jeste smisao priznanja krivice, da vam ne treba postupak 20 godina, nego da dobijete zauzvrat blažu kaznu i da što pre izdržite, ako je već neminovnost, da ćete biti osuđeni i da nastavite na normalan život, da se resocijalizujete, kako kažemo. Kada već pominjete kaznu, pomenuli ste također u obraćanju novinarima da ste dobili vi i general Perišić pozive, i to više poziva na izdržavanje kazne. Kada, kako, šta možete o tome reći? Dobili smo odmah 15. dan po pravosnažnosti, možda mjesec dana da je prošlo, dva, ne znam i sam. To je bilo kada je? U martu prošle godine je postala, već od leta su počeli da nas pozivaju na izdržavanje. Sad, mislim, znate, poslije 20 godina smo prvo svi stariji za 20 godina. I mi je zaočekivati da neko 80 godina bude istog zdravlja kakav je bio sa 60 ili sa 50. Ili ste ušli u neke poslove, ja imam 3 firme svoje, porodiče, i prosto vam nije jednostavno da vi sad odjednom prekinete da odete na izdržavanje zatvorske kazne, nego morate da stvorite neke zdravstvene uslove ili poslovne uslove, obzirom to ne zastareva sljedećih, u našem slučaju mislim 6 godina, u Perišćevom je to i više, možda 10. Nije bilo nijednog jedinog razloga da navrat na nos vas pozivaju, a pozivaju se upravo da ne biste imali prostora i vremena da identifikujete šta ste uradili, na koji način ste uradili. Znate, vas kad pošalju tamo, vi odud ne možete da se branite ni sa čim i ni sa kim. Perišić je dobio da ide u Zabelu, ako se ne varam. Znači, na isto ono mesto gde su svi ovi koji su osuđeni za ubistvo premijera Đinđića. Dakle, možete pojmiti kako bi to izgledalo. A pritom, opet kažem, ostalo je toliko nerazjašnjenih stvari, toliko nelogičnosti, toliko... Evo, mi smo držali, vi ste bili prisutni na toj konferenciji, hvala vam i hvala vam i za ovaj intervju. Da li je država išta reagovala poslije toga? Rekla, čekaj, taj Vladan lupeta glupost. Taj Vladan priča stvari. Ja nisam izneo moje lično ubeđenje. Ja sam dao materijalne dokaze za koje niko od njih nije usudio se da kažu to nije falsifikat. Što ne kažu to nije falsifikat? Što ne kažu mi nemamo taj film? Mi smo ga nikad snimali. Što ne kažu svedočenje tih oficira koji su dali su lažna. Idemo sad da ih hapsimo zato što lažu. Šta je to problem? Znate, kao kad ste krivi za nešto, dete kad je krivo, ono gleda samo što pre da poljubi mamicu i ide da spava, da niko ništa ne talasa dalje. Ja dok sam živ neću se smiriti po ovom pitanju. Dakle, neću se smiriti. Ponovit ću ponovo, nije država za to odgovorna, nije VBA za to odgovorna, nije uprava bezbednosti za to odgovorna. Ali mi imamo tu matricu koja je neverovatna. Ja sećam, u Sloveniji sam radio kad se pojavila slika vile Branka Mamule u časopisu Mladina, koju je vojska pravila njemu u Opatiji. On je tad već imao, ne znam, 80 godina, recimo. A onda je odmah vojska odgovorila, bio je to Narodni front, ako se naravno časopis vojni, u svim medijima, politika, svi državni mediji, udar na Branka Mamule, udar na vojsku. Ljudi, pa taj Branko Mamula će umre za 3 meseca, pa će umreti vojska sa njim. Pa neće. Dakle, ne napadamo mi nikakve institucije, mi napadamo ljude koji su zloupotrebili te institucije. Ili ih nisu zloupotrebili. Ajde, državo moja koju plaćam porez, oglasi se, molim te. I reci, to što pričaš nije tačno. Ajde vi novinari sad pitajte kako je prošao Dačić, pitajte kako je prošao Vučić sa prisluškivanje. Pitajte Acu Tomića, suočite ga sa tim stvarima. Pitajte Ministarstvo odbrane zašto ne dozvoljava Dejanu Spasojeviću svedoče. Pitajte gdje je nestao kriminalističko-tehnički dokument, elaborat. Pitajte zašto kriju stvari koje se mogu vidjeti. Ima još jedna stvar koja je apsolutno sigurna. Ovo je nemoguće sakriti. Ovo je nemoguće staviti pod tepih. Ovo će da ispliva, gde god ga stavite kao boca puna vazduha, vi je bacite pod vodu, pustite, ona će negdje da izađe. Ne možete sakriti. Sad su izrevoltirani ti ljudi koji su, znači smo samo mi, izrevoltirani sigurno i tužilac ovakvim stvarima, i predsjednik suda, i ovi momci čija su imena zloupotrebljena. Oni imaju besprekorne karijere, koje nisu zvučne. Ali su oni časni podoficiri i oficiri koji su časno radili svoj posao, koji su dali zakletvu u ovoj državi. Zašto neko da zloupotrebljava njihovo ime? Dakle, previše ljudi, sad im se sve vratilo to kao bumerang, što su previše ljudi uključili u tu priču. Previše ljudi za to zna, previše ljudi u to sumnja. Ja ponovo ponavljam, evo ja sve što kažem lažem. Ali ajte, molim vas, pozabavite se time, pa evo vi da smatrate da lažem, vratno me biste pozvali danas u ovu emisiju. Što je potpuno legitimno. Znate, imate u ovoj državi lažova koliko hoćete. Zvali me u reality, verovatno. Dakle, proverite, molim vas. Pitajte te odgovorne zašto to ne daju. Nemojte slušati njihove, kako bi rekao, besmislena opravdanja i skrivanja opet iza nekih vojnih tajni. Kojih bre vojnih tajni? Pa ako nije to vojna tajna Crnoj Gori, zašto je bila vojna tajna Srbiji? Ne razumem. I jedni i drugi su bili ista vojska. Dakle, prošlo je 20 godina. Stepen tajnosti, vojna tajna strogo poverljiva po zakonu o određivanju tajnosti podataka iz 2008. godine traje 15 godina. Može da se produži. Tu je opet urađena zloupotreba od strane Albijanićke. Znači, dokumenta koja su bila predmet u sudskom spisu, njihova tajnost je istekla 2015. godine. Istekla je ranije, jer je zakon definisao da nasleđena vojna dokumenta, državna dokumenta kod nas je tajnost, preispitaju se, upravo zato što je na sve kod nas stavljano da je državna tajna, da je vojna tajna. Svaka lična prepiska i brljotina, to je bila vojna tajna. Za svaki slučaj. Za svaki slučaj, znate, mi sad nabavimo nešto, uzmemo proviziju i odmah je to tajna. Ne sme niko novinar pita zašto smo platili po to pušku. Nama je grob Ivana Stambolića bila državna tajna, čisto da vas napomenem. Državna tajna. Dakle, i onda je zakonodavac predvideo da se u roku 2 godine, mislim da ne grešim, preispitaju sve tajnosti podataka koje su nasleđene do 2008. godine. I da se sa brda tih podataka skine taj stepen tajnosti. U vojci je, u normalnim vojskama, uglavnom je namera tajna. Šta imamo od oružja, to nam tajna. Pa mi sve što imamo da imalo liči na strateško oružje kupljeno u inostranstvu. I dakle, od koga mi to krijemo? Mi krijemo opet od nas. Ne krijemo od onog od koga bi potencijalno trebali da krijemo. Dakle, avijacija je kompletna ruska. Sad smo počeli uvozimo helikoptere iz Nemačke. Nemci ne znaju šta su nam prodali. Artiljerija je kompletna ruska, Sad smo prešli na kalibar 155 mm na haubici Nora, zapadni kalibar, a to su sve licencirane ruski topovi. Više cijeni raketni bacači i po kalibru i po organizaciji ruski. Puške, pištolje, sve smo prekopirali. Pištolj CZ-99 je kopija Sigsaura P226. Kalašnjikov i mi ga zovemo Kalašnjikov. Pa nije valjda naš. Mitralje ZM-84 isto je kopiran od Rusa. Što je potpuno normalno i što tu nije nenormalno. Drugo, mi u okviru OEPS-a imamo potpisanu obavezu i mi i sve zemlje iz okruženja da preko OEPS-a, dakle Evropske organizacije za međunarodnu saradnju, dostavljamo podatke o naoružanju i opremi koje imamo, baš zato da ne bismo izazivali kod komšija određeno podozrenje i neke određene akcije. Nema ni jedne vojne vežbe na koje ne učestvuju stranci. U publici da sede. Uključujući ne bori sede na svakoj našoj vojnoj vežbi. Dakle, to su samo tajne nama. Vi sad otiđete na zone i planove Beograda, svi vojni objekti su pošumljeni. Svi satelitski snimci vojnih objekata su montirane šume. Od koga smo mi to preuzeli? Mi imamo naš satelit. Pa ne, uzeli smo ga sa Google-a. Njima smo platili da nam to snime. I mi smo to sad pošumljeni. VMA je šuma. Znači, VMA je šuma, koja je bolnica. I Topčider je šuma. I od koga mi to krijemo? Od vas koja svaki dan prolazite pored Topčidera. Besmislice imamo do besvesti. Dakle, bili smo dužni oko 2 godine da skinemo stepen tajnosti, odnosno da ga preispitamo. Pošto to nismo uradili, zakon predviđa da po automatizmu dokumenta koja nismo tretirali, skida se stepen tajnosti. Mi smo to skrenuli sudu pažnju kroz zahtev da bude javnost postupka. Da nema razloga jer to više nije tajna. Teoretski gledano, u tom periodu je mogao svaki oficir da uzme sva ta dokumenta, polepi po banderi i ne možete da ga sudite. Sudija je poslala sugestivno pismo generalštabu, molim vas proverite da li je to još uvijek, što imate proveravati, imate zakon koji kaže to što kaže, priča ispričana. Naravno, kako to dođe od suda, načelniku generalštaba, ne daj Bože da izađe šta smo mi radili. Naravno da je vojna tajna. I vi ste sad retroaktivno, vi niste produžili stepen tajnosti, vi ste uspostavili novi stepen tajnosti, koji je besmisao sam po sebi, jer ste imali period od 6-7 godina gde to nije imalo stepen tajnosti. I ne možete da ga vratite ponovo, jer to je moglo vidjeti sve, možda i videlo, ne znamo. Drugo, sva ta dokumenta su završila u Hagu. Država ih je poslala. Imate ih na sajtu Haškog tribunala. I više od toga, sve sastanci saveta za, kako se zvao? Za nacionalnu bezbednost ili ne? Ne, nije savjet za nacionalnu bezbednost, nego, reću vam, u kome su bili predsjednik Srbije, predsjednik Crne Gore, premijer, ministar odbrane, načelnik generalštaba. Svi stenogrami gde je predsedavao Slobodan Milošević su završeni u Hagu. I svi se nalaze na sajtu, možete pročitati kako hoće. Dakle, opet samo mi ne možemo to da gledamo. Mi da možemo, mi bismo kao Severna Koreja zabranili da neko pristupa tom sajtu. Ne razumijem zbog čega. Hoćemo li mi više iskoračiti, se okrenemo, mi smo sa Srbija, mi smo srpska vojska, ne interesuje nas brljotine koje je pravio Nebojša Pavković, ne interesuje nas brljotine koje je radio Rade Bulatović, ne interesuje nas ubistva koja su rađena u ime nas, neko odgovara za to. Ne, mi i dalje kroz ovakve stvari, kroz ovakve postupke, kroz ovakvo ćutanje, praktično šaljemo novi impuls da je to dozvoljeno da opet neko to uradi. Zašto ne bi to uradio? Zašto ne bi sad novi načelnik VBA, ako mu se ne sviđa predsjednik države, napravio neku aferu i tražio njegovu smenu? Javnost će uvek biti, mi smo prosto ljubitelji službi. Javnost će uvek biti, znate, služba je to rekla, nije to baš zabadava, bilo je tu nečega. A čega je bilo? Evo sad, od svih stvari spalo na jedan dokument, koji nemate ga nigde, ja sam vam dao ceo KTD dokument. Taj KTD dokument je gledala i sudija. Koliko je važan uopšte, šta je u njemu bilo? Mislim, ono što možete da kažete. On je zaista važan kad se uradi kako treba. A postoje nevažan zato što vi na njemu ne vidite predmet izvršenja krivičnog dela. To je smisao KTD dokumenta. To je materijalni dokaz koji potkrepljuje druge dokaze, veštačenja, svedočenja itd. Ali je to jedini materijalni dokaz koji na sebi ima pečate, koji ima oficijalnu formu. Vi na njemu nemate apsolutno ništa. Pa ne može ni da imate kad prvo oficir koji slika nisu znali šta slikaju. A drugo, kad ste uzeli slike na kojima se vidi da toga nema, vi ste ih pobacali, pobacali slike na kojima se ne vidi ništa. Evo, mislim, obrazovana ste žena, uzmite, otvorite, pokušajte da pročitate bilo šta gde piše vojna tajna strogo poverljivo, a da nije rađeno u kasarni Topčider. Ne postoji. Drugu stvar koju su isto prekršili. Ja sam mogao da budem suđen samo za odajanje vojne tajne strogo poverljivo. I svi koji su završili bilo kakvu vojnu školu ili bilo kakav kurs bezbednosti i svi pravnici znaju da ne postoji nigde dokument vojna tajna strogo poverljiva crtica naročito poverljivi podaci. A ja sam osuđen za naročito poverljivi podaci koji postoje samo u krivičnom zakonodavstvu. Nema ga ni u jednom pravilniku, nema ga ni u jednom zakonu, nema ga nigde osim u krivičnom zakonodavstvu. Dakle, kako su on zaključili da je to vojna tajna strogo poverljiva, naročito poverljiva, on baš zakonodavac predviđa da ja kao neko ko raspolažem vojnom tajnom kroz taj naslov, odmah na naslovnoj strani budem upozoren da li imam pravo da ga gledam, ne gledam, da li mogu da ga dam nekom ili ne dam. Ako je pisalo vojna tajna strogo poverljiva, ja sam možda mogao onako kao jedan iskusan kriminalac da zaključim, meni se isplati da robijam, ovo je vojna tajna strogo poverljiva, to je zaprećena kazna tolika i tolika. Hoću da ga dam na ulici, da ga prodam. A da je pisalo vojna tajna strogo poverljiva, naročito poverljivi podaci, da je zaprećena veća zatvorska kazna, ja bi možda odustao od toga. Pošto toga nije bilo i na jednom dokumentu, pa u presudi svugde se pominje vojna tajna strogo poverljivo, pa u skidanju stepena tajnosti sa moje knjige svugde vojna tajna strogo poverljivo, samo su veštaci veštačenjem podigli na imaginarni nivo, koji ne postoji, jer vojska da je htela veći nivo od strogo poverljivo, imala je državnu tajnu, mogla je staviti kao državnu tajnu. Drugo, veštaci ne mogu da menjaju stepen tajnosti. Stepen tajnosti određuje organ koji je doneo naredbu o uspostavi stepena tajnosti. On jedini može i da skine stepen tajnosti i organ viši od njega. Ko su veštaci da to skidaju i da postavljaju? Pa nije Pavković njih pitao kad je uspostavio stepen tajnosti, koji stepen tajnosti da bude. Sve je to sudija prihvatila. Ne bi li mogla da navuče kakvu takvu suđujuću presudu? Koja je smešna. Mislim, godinu i po dana dobro mi došlo, možda čak i da se odmorim od svega ovoga. A vi ste u kontaktu i dalje sa generalom Perišićem. On je imao ili još uvijek ima zdravstvene probleme. Kako je on sada i šta on kaže na sve ovo? Šta možete o tome reći? Pa ja ne mogu pričati o njegovim zdravstvenim problemima, to ste mi kao novinari rekli, ali jeste optimističan i mi smo se čuli nekoliko puta i evo sad reću jednu i ekskluzivu koja je možda malo i smešna, gdje mi je napisao, ja sam ga pitao kako si, on mi je odgovorio, ne boj se, neću umreti dok ne dokažem da nisam kriv. I to me raduje. Ako gleda ovaj portal, želim da ga pozdravim. Nadam se da sad kad bude prezdravio da će uzeti on učešća u ovome iz mnogo razloga. Prvo zato što je on prvo okrivljeni i što je čitav slučaj vrti se oko njega. Drugo, što je on neko ko je svakako istorijski gledano više upućen u sve te stvari nego što sam ja. I treće, ima svoje advokate koji će to sa pravne strane obrazlagati i zastupati. I ja se radujem da ćete imati prilike, nadam se, uskoro pričati i sa njim. Nadamo se da će javnost saznati istinu i da će ove sumnje o kojima govorite, sve ove stvari koje ste izneli, da će se razjasniti i da će konačno istina izbiti na videlo. Ona će izbiti samo ukoliko bude pritisak javnosti dovoljan. I vi i ja kad pričamo o istini, ne pričamo o mojoj istini ili njihovoj istini. Pričamo o istini kao načelnoj formi. Dakle, mi molimo da ta istina, a istina je samo jedna i ne mogu biti dve, da ta istina izađe na videlo. Ja sam duboko ubeđen, ona bez podrške medija, možda ta istina nama neće odgovarati. Svakako moja mama ne bi volila da me vidi kako ja, ne znam, radim nešto što ne treba da radim. A mi provociramo, dajte nam tu istinu, dokumentovano, bez dogmi, bez objašnjenja, sirovu onakvu kako ste imali, znači sirove fotografije, snimke, izjave ljudi, pa da vidimo. Nađite mi jednu izjavu, jednog oficira, osim Dragana Teleskovića, koji je on rekao, čitali ste, mi nismo videli da je dao, da će reći da sta dokumenta bila na stolu. Pa iz tog razloga tužilaštvo je imalo samo Dragana Teleskovića za svedoka. Nijednog drugog. A pogledajte koliko je ljudi učestvovalo. Nijednog svedoka osim njega. Hvala vam što ste govorili za Glas javnosti. Bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, naš gost bio je Vladan Lajković. Pratili ste kanal Glas javnosti. Hvala na pažnji.